Inicijativa Narod odlučuje objavila je da su prikupili dovoljan broj potpisa, jasno oni sad te potpise nose u Sabor. A što je idući korak? Što je idući korak HDZ-a? Pa što se tiče procedure, ona je poznata, dakle nakon što potpisi dođu u Sabor, mi ćemo ih iz Sabora proslijediti u Vladu i nakon toga će Vlada zadužiti resorno ministarstvo, dakle ministarstvo uprave, da provjeri vjerodostojnost potpisa i ako se utvrdi da su potpisi vjerodostojni, da postoji dovoljan broj potpisa, onda ćemo najvjerojatnije u smjeru referenduma. Znači, pristajete na takve izborne promjene što se tiče praga od 4%, 120 zastupnika, znači sve ovo što je bilo referendumsko pitanje, naravno pod uvjetom da referendum prođe. Sada me pitate, nije bitno što pristajem ja ili netko drugi, ako su zaista potpisnici prikupili dovoljan broj potpisa, onda je procedura jasna. Dakle, potpise se treba provjeriti, ako su oni vjerodostojni, ako postoji dovoljan broj, tada procedura slijedi kao što je i ide se prema referendumu. Razgovaraju li SDP i HDZ o izmjeni zakona što se tiče referenduma? Ne razgovaraju. Radi se očito o pokušaju kolega iz SDP-a da malo zamute vodu. Nisu vođeni nikakvi razgovori, niti službeni, niti neslužbeni. Ne znam zašto su pristupili tom pitanju na ovakav način. Ono što je naš stav, mi razgovarati možemo, ali ćemo sasvim sigurno tražiti ne fiksnu kvotu za Hrvate koji žive izvan Hrvatske i dopisno glasovanje. Hoćete li tražiti od Ustavnog suda ocjenu ustavnosti vezano za ovo drugo referendumsko pitanje inicijative Narod odlučuje vezano za manjine? O tome još nismo razgovarali, tek kad dobijem potpise i kad prođe ova procedura, onda ćemo o tome donijeti odluku.